Dobrodošli na webinar informacijskog sustava znanosti, odnosno CRORIS-a za modul osobe. Mala napomena je da se ovaj webinar snima, tako da znate svi i molila bih vas da svi napišete ime i prezime, da znamo ko je bio sudionik u webinaru za evaluaciju. Sad bi krenula. Znači, što se tiče samog webinara, prvo imam ovu uvodnu prezentaciju sustava CRORIS. Nakon toga ću vam dati pregled modula osobe i sad sam istaknula pitanja i odgovore, ali vi mene možete pitati u bilo kojem trenutku, možete napisati pitanje ili na mikrofonu chat. Samo čas imam dvije poruke u chatu. Aha, vaša imena, ok, hvala. E, Prvo, prije svega, kako je nastao sam sustav CRORIS. Na početku su 2021. migrirani podaci iz upisnika znanstvenika, znanstvenih organizacija i visokih učilišta. Nakon toga su podaci iz POARO-a migrirane u modul projekte, pa su podaci iz šestara migrirane u modul oprema i usluge, a podaci iz Crosbya su migrirani u više modula. Podaci o osobama su migrirani u sadašnje CRORIS profile, odnosno osobe. Podaci o časopisima i njihovoj indeksiranosti su sada u modulu časopisi. Podaci o događanjima su u modulu događanja, o publikacijama u modulu Crosby, a podaci o patentima su sada u modulu patenti. I sve ove su baze još uvijek javno dostupne, no bitno je da znate da se te baze više ne ažuriraju od datuma migracije i upis novih podataka, zapisa i njihovo uređivanje je isključivo u CRORIS-u i svi ti zapisi koji su sad u CRORIS-u imaju nove ID broje. Po pitanju korisničke podrške za CRORIS, CRORIS tim sa Ruđera pruža korisničku podršku druge razine, a to znači da mi pružamo podršku CRORIS koordinatorima i urednicima pojedinih modula pri ustanovama, te pružamo podršku znanstvenicima bez matične ustanove. A CRORIS tim srca pruža tehničku podršku radu sustava, te radi na proširenju i daljnjoj izgradnji programskih modula. Urednici pojedinih modula pri ustanovama, odnosno, na primjer, vi, urednici za osobe, vi bi trebali pružati korisničku podršku prve razine, odnosno podršku djelatnicima matične ustanove. I trenutno je u tijeku izrada kontakt forme na CRORIS-u preko koje će se slati upiti različite tematike, ovisno o ulozi osobe koja šalje upiti njezinoj matičnoj ustanovi, takvi upiti će se slati odgovarajućoj osobi, odnosno timu. Mi provodimo i kontinuirane edukacije urednika pri ustanovama za sve module CRORIS-a i ovdje sam istakla email za korisničku podršku za sve korisnike CRORIS-a, a i poslat ću vam svima prezentaciju, tako da ćete sve ovo imati. Po pitanju uloga u CRORIS-u, znači svaka osoba koja kad se ulogira dobije ili osnovnu ulogu ili ulogu znanstvenika. Ako osoba ima matični broj znanstvenika, onda će dobiti ulogu znanstvenika, ako nema, onda će dobiti osnovnu ulogu. A prema nekoj hijerarhiji po ovlastima, najviše ovlasti u sustavu imaju superadministrator, odnosno tim sa Instituta Ruđer Bošković i sa srca. Onda mi dodjeljujemo uloge koordinatorima. Pri ustanovama koordinatori su internim dogovorom na ustanovama i onda koordinator dodjeljuje ulogu urednicima, odnosno i vama su koordinator dodijelili uloge. Više djelatnika može biti CRORIS koordinator, modul mogu imati više urednika, osoba može imati ovlasti za urednika za više modula i koordinator može biti i koordinator i urednik. Ali bitno je kad neko ode sa ustanove ili kad neko prestane obnašati dužnost ili koordinatora ili urednika, da mu se ukloni uloga u CRORIS-u zbog toga što će ta osoba još uvijek moći ažurirati bilo što u modulu za koji ima ovlasti.
Po pitanju kroz portala, većina podataka je javno dostupna, a samo određeni podaci i određene funkcionalnosti su dostupne korisnicima s određenom ulogom. U sustav se prijavljujemo pomoću AI elektroničkog identiteta, a mogu se prijaviti djelatnici ustanova i vanjski suradnici u sustavu znanosti i visokog obrazovanja Republike Hrvatske, mogu se prijaviti studenti doktorskih studija hrvatskih učilišta i znanstvenici bez matične ustanove preko servisa Home for Homeless. Prije nego što se osoba prvi put prijavi, potrebno se registrirati, a nakon toga urediti vlastiti profil. Samo prijavljeni korisnici mogu koristiti sve funkcionalnosti sustava. Navigiramo se na više načina, to ću pokazati na praktičnom dijelu i imamo korisničke upute, pomoć i o Crorisu, što ću također pokazati kasnije. Sad konkretno što se tiče vas kao urednika modula osobe, jedan od vaših glavnih zadataka je verifikacija. Vi provjeravate točnost dijela podataka osobama koji su u radnom odnosu na vašoj ustanove. To su, na primjer, podaci o zaposlenju, a dio podataka o osobama je u izravnoj nadležnosti samih osoba i ne podliježe vašoj verifikaciji. Vi unosite podatke o umirovljenicima i sad sam ovdje izdvojila korake kako dolazite do toga u Crorisu, ali imat ćete prezentaciju pa ćete to moći popratiti. Vi unosite vanjske suradnike, unosite naslovne izbore i unosite emerituse. Nekakav idealan kandidat bi bio djelatnik ljudskih potencijala ustanove zbog toga što imaju najčešće podatke koje trebaju za zaposlenje, umirovljenje vanjske suradnike i tako dalje. Po pitanju naslovnih izbora i vanjskog suradništva, znači naslovni nastavnik, naslovni znanstvenik, odnosno naslovni suradnik, to je osoba koja nije u radnom odnosu s visokim učilištem, odnosno znanstvenim institutom, ali ta osoba ispunjava kriterije za izbor na znanstveno nastavno, umjetničko nastavno, znanstveno, nastavno i suradničko radno mjesto. To je angažman osobe vanjsko suradništvo je angažman osobe koja nije stalno zaposlena na visokoj školskoj ustanovi i sudjeluje u nastavnom ili istraživačkom radu. Iako je jedna osoba ima i vanjsko suradništvo i naslovni izbor, onda u Crorisu to trebamo 2 puta evidentirati. Jedan podatak za vanjsko suradništvo, a jedan podatak za naslovni izbor. Naslovni izbor se ne unosi ukoliko je vanjski suradnik u nastavu zaposlen na znanstveno-nastavnom, umjetničko-nastavnom, nastavnom i suradničkom radnom mjestu na nekom drugom visokom učilištu u sastavu istog sveučilišta. I sada u kartici vanjski suradnici i ostalo u Crorisu unosi se poseban status povezanost vanjski suradnik, naslovni znanstvenik, naslovni suradnik, naslovni nastavnik na veleučilištu ili sveučilištu. Po pitanju počasnih naslova i doktorata, to su priznanja koja se dodjeljuju pojedincima za iznimne doprinose. To može biti znanstvenik emeritus, profesor emeritus i počasni doktorat. Unosimo formalni radni odnos temeljem zaposlenja ugovora o radu u mirovini ili ako je osoba zaposlena na sredstvima projekata. U samom zapisu zaposlenja se evidentira ugovoreni postotak zaposlenja. A u Crorisu u kartici vanjski suradnici modula osobe unosi se poseban status, a povezanosti počasni naslovi doktorati. Sad neka najčešća pitanja. Tko unosi zaposlenje, odnosno obrazovanje u profil osobe? Svaka registrirana osoba za sebe može unijeti i zaposlenje i obrazovanje u svoj profil. Možete unijeti vi kao urednici modula osobe određene ustanove i možemo unijeti mi kao super administratori, ali nam treba dokaz o zaposlenju ili obrazovanju. Tko uređuje zaposlenje, obrazovanje u profilu osobe? Uređuju ga urednici modula osobe, odnosno vi. Iznimno možemo mi kao super administratori uz dokaz o zaposlenju i obrazovanju, a osobe mogu uređivati svoje podatke sve do verifikacije, a nakon što se verificira zaposlenje i obrazovanje, onda
osobe same za sebe ne mogu više uređivati podatke o zaposlenju i obrazovanju. Tko unosi vanjsko suradništvo u profil osobe? Vanjsko suradništvo može unijeti svaka registrirana osoba za sebe ili vi kao urednici modula osobe određene ustanove. Tko briše zaposlenje ili obrazovanje u profilu? Zaposlenje možete brisati vi kao urednici modula osobe i možemo brisati mi kao superadministratori. Osobe za sebe ne mogu obrisati zaposlenje i obrazovanje, a obrazovanje možemo brisati samo mi kao superadministratori. Tako da ako treba nekom obrisati obrazovanje, onda se možete javiti nama oko toga. I ovdje sam istakla set podataka na koje bi vi trebali obratiti pažnju na profilima osoba. I prije nego što krenemo na tablice, pokazat ću vam u praksi ovo što sam sada ispričala. Samo da izađe. Dobro. Znači, ja sam sada na portalu, odnosno na početnoj stranici Crorisa. Možete primijetiti da Croris sada ima novi dizajn, malo je drugačiji. Krećemo od ove crne alatne trake. Prvo u njoj imamo o Crorisu, pa kada kliknem na to, otvara mi se wiki stranica o samom Crorisu. Zatim imam česta pitanja i upute. Kliknut ću na česta pitanja i sada su se mene na wiki stranici otvorila česta pitanja. Česta pitanja su podijeljena po modulima, a istaknuli smo na primjer ovdje registraciju i kreiranje profila. Sad tako imamo za modul osobe, Crosby i ostale. Ovdje imamo upute za korištenje. Kliknut ću na to. Znači ovdje su vam česta pitanja, a ovdje su nam upute velikim slovima. Napisano upute, kliknem na to i sad mi se otvaraju upute ponovno po modulima. Naprimjer Crosby i sada imam upute za Crosby. Ovdje mi se nalaze osobe, pa imam upute za osobe, na primjer evidentiranje povijesti imena, imamo upute kako se unosi. Iduće je kontakt. Kada kliknem na kontakt, ovdje imate adresu za korisničku podršku, isto tako opet link za upute i više o Crorisu. I posljednji je programski pristup, odnosno API. Ponovno se otvara wiki stranica i ovdje možete pronaći API. Imamo API za ustanove, znanstvenike, projekte, opremu, Crosby časopise i događanja. Na ovoj wiki stranici možete još pronaći novosti u Croris modulima. Kada kliknemo na to, sada imamo po datumima što je novo u Crorisu raspisano. Nakon toga imamo kalendar događanja gdje možete pronaći naše radionice, na primjer ovaj današnja ovdje. I na kraju o Crorisu što sam već bila pokazala, gdje se nalaze podaci o samom Crorisu. U ovoj crnoj alatoj traci imamo još gumb za prijavu. Ja se neću još prijaviti, prvo ću vam pokazati kako izgleda bez prijave Croris. Ovo je znači kada kliknem na engleski, mene se sučelje prebaci na engleski jezik, a zapisi, odnosno, na primjer, Crosby zapisi, one ostaju na jeziku na kojem su napisane. Znači, sučelje je na engleskom jeziku, a ostalo je na jeziku na kojem je napisano. Vraćam se na početnu stranicu, vratit ću se na hrvatski jezik. Imamo drugu alatnu traku. Ovo početna se odnosi na početnu stranicu Crorisa. Nakon toga su nam moduli poredani prema korištenosti. Najkorišteniji je Crosby, projekti, osobe, oprema. Klik na ostali moduli i sad su mi se otvorili svi moduli Crorisa. Imamo još upisnike
ustanove, časopise, patente, događanja. Ovdje se nalaze izvještaji i Krosmus. Na portalu vidimo ovdje i tražilicu. To je tražilica koja pretražuje cijeli sustav. Prvo je potrebno odabrati koji ćemo modul pretraživati. Na primjer, odabrat ću projekte i napisati, ne znam, na primjer, bakterije. I sad su se meni otvorili svi projekti koji imaju riječ bakterije u svom nazivu, što znači da ova tražilica pretražuje module. Znači onaj modul koji mi odaberemo pretražit će zapise u njemu. Razlika je kod Crosbya. Kada kliknemo na Crosby, otvara se prvo početna stranica modula Crosby, jer je u Crosbyu potrebno definirati prvo što pretražujemo, pa tek onda pretražite. I ovdje je bitno da vam napomenem, znači ako netko traži radove određene osobe u Crosbyu, a osoba nema Crorus profil, znači mi nju ne možemo pretražiti u osobama, već ako ima unesen rad, tražimo prema naslovu u Crosbyu. Ako je dobro napisano prezime zarez ime osobe i pronaći ćemo, evo, mogu sebe pretražiti. Po naslovu, znači, pretražuje se cijela referenca i sad su se pronašli svi radovi Šarić Helene koji su upisani u Crorus. Nije nužno da su to moji radovi, već svi radovi koji imaju u referenciji Šarić zarez Helena. I na taj način možemo pronaći radove osoba koje nemaju Crorus profil, ali su njihovi radovi u Crorusu. Vraćam se na portal. Na portalu još imamo obavijesti koje sam vam bila i na Wikiju pokazala. Imamo najave događanja. Ovdje kada kliknemo otvorit će se sam kalendar događanja. Imamo nove projekte u Crorusu i nove publikacije u Crorusu. Na dnu se nalazi administracija koja služi Crorus koordinatorima za dodjeljivanje uloga. Sada ću pokazati modul osobe, znači klik na modul osobe i ovo je početna stranica modula osobe. Prvo možemo pretraživati osobe, znači u modulu osobe nije samo znanstveno osoblje, nego se nalaze svi profili, sve osobe, profili svih osoba koji imaju profil u Crorusu, a ne nužno samo znanstvenog osoblja. Pretraživati možemo pomoću ime i prezime. Ja ću pretražiti Ivan Marić. I sada mi je sustav pronašao 11 rezultata. Sve osobe koje u sebe sadržavaju, u imenu i prezimenu sadržavaju Ivan Marić, pa mi je tako i Ivana Marić tu. Mogu pretraživati i prezime pa ime. Dobila sam jednak broj rezultata, iako sam pretraživala prezime pa ime, ali ne možemo pretraživati kao u Crosbyu Marić zarez Ivan, jer sustav to ne prepoznaje pa nam neće ništa pronaći. Vratit ću se na Ivan Marić. Ja još nisam prijavljena u sustav, tako da sada možemo vidjeti kako se javno vide profili, znači vide se neke osnovne informacije, ime, prezime, matični broj znanstvenika, titula i objave, odnosno zapisi s kojima je osoba povezana. Ne vide se nikakvi detaljniji podaci o osobama koje nisu prijavljene. To je bio način traženja u modulu osobe i još nam je javno vidljiva ova kartica pregled podataka osoba. Kada kliknem na nju, sada su mi se otvorili svi profili u Crorusu, pa ako želite saznati ima li neka osoba profil ili ne, možete pomoću ove kartice pregled podataka osobe. Isto tako imamo ovdje tražilicu, mogu ponovno Ivan Marić.
pa vidjeti hoću dobiti isti broj rezultata i dobila sam. Mi ove rezultate možemo poredati prema tituli, novim strelicama, možemo prema imenu, i prezimenu. Znači tituli ispred imena ili tituli iza imena. Sada sam vam pokazala kako je izgleda bez prijave modul osobe, pa ću se sad prijaviti da vidimo kako izgleda kada se prijavimo. Znači prijavljamo se putem AI elektroničkog identiteta, klik na prijava, i sada sam u modulu osobe dobila još kartica. Znači dobila sam moj profil, izmjene podataka, osoba, zaposlenici, vanjski suradnici i ostalo. Pregled podataka osoba izgleda jednako kao i kad se nisam prijavila, pa ću sada ići na izmjene podataka osoba. Ja imam ulogu urednice za Ruđer, tako da su se meni pojavile sada ovdje sve osobe koje su povezane sa zaposlenjem na Institutu Ruđer Bošković. Tu su osobe koje imaju trenutno aktivno zaposlenje i osobe koje su nekad radile na institutu. Zbog toga ako trebate urediti njihova prethodna zaposlenja, onda možete i osobama koje su nekad radile na vašoj ustanovi urediti zaposlenja. Ja mogu ove osobe filtrirati po spolu, mogu kao muški spol, ženski spol ili ako neko nema unesen spol na profil, mogu i prema tome filtrirati. Mogu filtrirati prema ustanovi zaposlenja, znači to su osobe koje su radile na Ruđeru i na još jednoj ustanovi. Po filteru zaposlene od do, po državi, datumu rođenja, OIB-u, JMBG i mjestu. Na primjer, ne znam, filtrirat ću po Australiji, kliknem na pretraga i sad sam dobila osobe koje su vezane uz Australiju i imaju profil na Crorisu. Mogu poništiti pretragu i onda me vraća na početak. Isto tako, ove rezultate mogu poredati po tituli, imenu, prezimenu i tituli iza imena ili pretražiti, na primjer, napisat ću svoje ime i prezime i sad sam među ovim rezultatima pronašla sebe. I mogu otići pregledati moj profil ili urediti svoj profil, ali neću još to. Iduća kartica su mi zaposlenici. S obzirom da imam uredničke ovlasti za Institut Ruđer Bošković, meni je automatski odabrana ustanova Institut Ruđer Bošković. I ja ovdje vidim listu zaposlenika za Institut Ruđer Bošković. Ako imam ovdje neaktivno, to znači da osobe imaju neaktivno zaposlenje na Institutu Ruđer Bošković i ovdje bi mogla pregledati to njihovo zaposlenje. I sad dobili smo ove rezultate zaposlenika i utvrdili smo da nam nedostaje određeni zaposlenik i onda mi kao urednici modula osobe možemo dodati zaposlenika. Znači klik na ovaj plavi gumb i sad pretražujemo profile svih osoba u Crorisu. Napisala sam test da ne dobijem ništa, znači ja nemam profil osobe za koju trebam dodati zaposlenje, pa onda trebam dodati samo tu osobu u modul osobe. I ovdje imam ovaj plavi gumb unos nove osobe, kliknut ću na njega i sada dolazim do forme za unos nove osobe u modul osobe u Crorisu. Što se tiče unosa nove osobe, crvenom zvjezdicom je označeno ono što je obavezno. Znači ime, prezime, OIB, spol, datum rođenja, ORCID, VOS, Google znalac ili Scopus. I sada, ako je osoba rođena u Hrvatskoj, znači država rođenja je Hrvatska,
onda je za tu osobu obavezan OIB pri unosu nove osobe. Ako je osobi bilo koja država rođenja osim Hrvatska, onda OIB nije obavezan. Obavezan je ili OIB ili jedan od identifikatora ORCID, VOS, Google znalac ili Scopus. Ja ću sad unijeti novu osobu koja će se zvati test Ruđer i stavit ću da je njegova država rođenja, na primjer, Bosna i Hercegovina. Spol mi je obavezan podatak, stavit ću da je muški spol. Meni kod OIB-a stoji ovdje zvjezdica, no napisat ću, na primjer, u Scopus neki izmišljeni i pokušat ću spremiti ako nisam unijela OIB. I ja sam sada napravila profil osobe, odnosno osobe koju sam nazvala test Ruđer. Vratit ću se još jednom, znači imamo obavezno ime, prezime, spol, državu rođenja. Ako je osoba rođena u Hrvatskoj, onda je obavezan OIB, a ako nije rođena u Hrvatskoj, onda je obavezan jedan od identifikatora. Sada vidimo kako ja vidim taj profil koji sam unijela. Taj profil odmah ima ovdje poveznicu na Scopus jer sam unijela taj identifikator. I vraćamo se sad, napravit ću iz početka, znači u kartici zaposlenici idem dodati novog zaposlenika koji nedostaje na ovom popisu. Unijela sam novu osobu, napisat ću test. I sada mi je sustav pronašao tu osobu i ja toj osobi mogu unijeti zaposlenje na Ruđeru. Obavezna mi je ustanova, znači kako imam ovlasti za Institut Ruđer Bošković, unim se samo Institut Ruđer Bošković. Idući korak je datum prvog zaposlenja na ustanove u kontinuitetu i ovdje imamo info točku koja piše: ukoliko ste u jednoj ustanovi bili zaposleni u više navrata, upisujete početni datum zadnjeg zaposlenja u kontinuitetu. Što znači to zaposlenje u kontinuitetu? To znači da ja sam, na primjer, sada zaposlena na radnom mjestu knjižničara na Institutu Ruđer Bošković i kada bi ja napredovala, ne znam, više knjižničara, moj datum prvog zaposlenja ostaje isti, iako sam ja napredovala, ja sam ostala na istoj ustanovi. A kada bi otišla na drugu ustanovu, tad se kontinuitet prekida i upisujem novi datum. Znači u kontinuitetu je sve dok radite na istoj ustanovi, nebitno jeste li napredovali ili ne, datum prvog zaposlenja ostaje isti, a kada odete na drugu ustanovu, onda se kontinuitet prekida. I sada ću napisati, na primjer, 1.1.2025. da je bio datum prvog zaposlenja ovog našeg profila i otvorila mi se forma za unos zaposlenja. Iduće obavezno polje, znači obavezna polja imaju crvenu zvjezdicu, je vrsta radnog odnosa. Klik i mogu birati između radnog odnosa na određeno vrijeme, na neodređeno vrijeme ili dopunski dodatni rad. Kliknut ću da je ova osoba dobila posao na neodređeno vrijeme, oblik radnog vremena, puno ili nepuno radno vrijeme, odabrat ću puno. I sad postotak zaposlenosti. Automatski je 100%, vi možete upisati onaj postotak koji osoba ima ugovorom određen za ustanovu. Ja ću vratiti da je 100. Ukoliko je radno mjesto izvan visokih učilišta javnog sektora u znanosti, onda označavamo ovu ovdje kućicu i nama se forma za ono zaposlenja suzi, tako da možemo samo napisati slobodan unos je za radno mjesto i ako osoba radi u mirovini, odabrati da radi u mirovini. Označit ću ovu kućicu. Ako osoba radi u mirovini, onda biramo ovdje kućicu. Ako ne radi, onda ništa ne označimo. Ako je
mirovanje radnog odnosa isto označimo kućicu. Ako je osoba zaposlena na sredstvima projekata, odaberemo ovu kućicu, što je bitno za reakreditaciju jer u tablicama se gleda iz ove forme zaposlenja, znači osobe koje su zaposlene samo sredstvima projekata, označimo ovdje kućicu. Ako je osoba povratnik iz inozemstva, isto označimo kućicu. Zatim biramo pravni akt. Gledamo godinu iz koje je pravni akt i gledamo godinu zaposlenja, znači imamo 2025. Biram zadnji 2024. Kategorija radnog mjesta otvara nam se padajući izbornik gdje biramo kakvo je to radno mjesto, na primjer nastavno, stručno, suradničko. Ja ću odabrati da je znanstveno nastavno radno mjesto, pa onda imamo iduće radno mjesto koje otvara nam se padajući izbornik prema ovoj kategoriji radnog mjesta. Za znanstveno nastavno radno mjesto osoba može biti docent, izvanredni profesor, redoviti profesor ili redoviti profesor u trajnom izboru. Ja ću odabrati redoviti profesor. Pa ako osoba ima dodatak na radno mjesto, onda odaberemo i to. Pa otvara se padajući izbornik. Ja ću odabrati da je ova osoba voditelj laboratorija. I sad odaberemo radno mjesto, dodatak, datum početka, odnosno kada je osoba počela biti voditelj laboratorija. Ja ću staviti da je 1. lipnja. Ako znamo, ovdje bi trebalo pisati datum završetka. Ako znamo datum završetka, onda možemo pisati i datum završetka. Ako želimo dodatno objasniti to radno mjesto, onda ovdje možemo napisati voditelj laboratorija, ne znam, ja napisat ću kemije. Način zapošljavanja padajući izbornik, odabrat ću javni natječaj za slobodno radno mjesto. Kod datuma izbora napredovanja zapošljavanja isto imamo info točku, znači datum početka izbora ili napredovanja ili zapošljavanja na radno mjesto ili mirovanja radnog mjesta. Znači kada osoba napreduje, onda se u ovu ovdje kućicu upiše datum kada je osoba napredovala. Ovdje ostaje datum prvog zaposlenja, a u ovu kućicu se upisuje datum napredovanja. Ja neću pisati da je osoba napredovala. Ovdje možemo pisati rok za provođenje reizbora, na primjer 5. Dobro, morat ću napisati. Ako je produženo trajanje, onda kliknemo ovdje, datum završetka. Upisujete datum završetka rada na radnom mjestu ili završetka mirovanja radnog mjesta. Pravni akt, otvara nam se padajući izbornik, isto prema godini biramo pravni akt i onda upisujemo disciplinu. Znači tek kada nam je odabran pravni akt, mi možemo upisati disciplinu. Disciplina je ponovljivo polje, mogu pretraživati fizika i odabrati. Pravni akti i disciplina su bitni radi tablica za reakreditaciju. Znači kada vam kod osoba nedostaje disciplina u tablicama za reakreditaciju, onda disciplina nije upisana u samom zaposlenju i treba ćete to ispraviti u zapisu zaposlenja. Znači prvo morate odabrati pravni akt i nakon toga disciplinu. Napomena, ako bilo što trebamo napomenuti oko radnog mjesta, onda ćemo pisati u polje napomena. Ja ću sad kliknuti spremi izmjene. Idem na ovaj profil. Znači test Ruđer. I ja sada vidim cijeli profil te osobe zato što sam povezala tu osobu sa zaposlenjem za ustanovu za koju imam ovlasti. Sada vidimo, ja sam unijela
zaposlenje te osobe. S obzirom da sam urednica, zapis je automatski verificiran, ima ovu zelenu kvačicu. Ja to zaposlenje mogu urediti, znači klikom na ovo i ponovno mogu urediti zaposlenje toj osobi. Evo sad piše datum završetka. E, To zaposlenje mogu klonirati, klik na ovaj ljubičasti gumb i kad kloniramo, meni je ustanova zasiljena i datum prvog zaposlenja je zasiljen, što znači da ne mogu uređivati. To kloniranje smo dodali kako bi lakše osoba ili vi kao urednici mogli upisati napredovanje osobe. Znači, ovi podaci se ostaju isti, pa ako je osoba napredovala, onda mijenjamo datume. Isto tako mogu i obrisati ovaj zapis koji sam unijela klikom na gumb obriši zapis. Vraćam se na modul osobe, zaposlenici, znači sad mi je među zaposlenicima i ovaj test i mogu ga pronaći u listi zaposlenika. Iduća kartica u modulu osobe je kartica vanjski suradnici i ostalo. Znači sad su ovdje svi suradnici. Za Ruđer u polju povezanost vidim da je ili vanjski suradnik, naslovni znanstvenik, počasni naslov i doktorat. I sad, ajmo opet na test. Ovo je Ruđer test, znači nemamo test. Trebamo dodati vanjskog suradnika, recimo da ova osoba nije naš zaposlenik, nego vanjski suradnik, gumb na dodaj vanjskog suradnika. Ponovno imamo ovdje unos nove osobe, već sam unosila osobu, otvara se sve isto, isti su koraci, tako da neću još jednom unositi osobu, nego ću u polje za osobu pretražiti test. Ruđer. I sad mi je sustav pronašao osobu. Iduće polje obavezno ustanova. Ja unosim vanjskog suradnika za institut Ruđer Bošković, tako da biram institut Ruđer Bošković. Iduće polje je povezanost. Znači, biram u kojem svojstvu je ova osoba povezana sa institutom Ruđer Bošković. Mogu odabrati da je osoba vanjski suradnik, mogu odabrati počasne naslove doktorate, naslovna zvanja. Prvo ću odabrati da je ova osoba vanjski suradnik instituta Ruđer Bošković. I s obzirom da sam odabrala da je vanjski suradnik, onda mi se za vrstu povezanost otvara vanjski suradnik za istraživanja u nastavi ili stručni vanjski suradnik. Odabrat ću da je ovo stručni vanjski suradnik i biram datum početka, na primjer 7.12.2025. Ako postoji datum završetka, onda ga upišemo. Pravni akt nam je automatski odabran i onda ponovno nosimo disciplinu. Evo, prirodne znanosti, fizika. I sad kliknem spremi izmjene i unijela sam vanjsko suradništvo za test Ruđer. Evo ga ovdje, znači vanjski suradnik. Vraćam se opet na dodaj novog suradnika. Znači ova osoba je i vanjski suradnik i recimo da ima naslovni izbor na Ruđeru, pa trebamo unijeti to 2 puta. Znači ustanovu ponovno biram Ruđer, biram povezanost, recimo da je ova osoba naslovni znanstvenik. Odaberem da je naslovni znanstvenik i prema tome mi se otvara vrsta povezanosti. Recimo da je to naslovni znanstveni savjetnik, datum početka, disciplinu biram. Sada recimo da su tehničke znanosti, nije bitno. Ako u tablici za rekreditaciju vam je disciplina prazna, to znači da nije
u ovoj formi za unos vanjskog suradništva i ostaloga unesena, znači treba odabrati kao i kod zaposlenja pravni akt i disciplina. Spremimo izmjene i sada Ruđer. I ovdje mi je ta osoba prikazana i kao vanjski suradnik i kao naslovni znanstvenik, što je ispravno. Ja mogu obrisati da je ova osoba naslovni znanstvenik. Još uvijek ne možemo urediti, pa ako trebate uređivati vanjske suradnike i ostale, možete se javiti nama ili možete obrisati pa ponovno unijeti. Primjer, sad obrisati da je ova osoba naslovni znanstvenik, više toga nema. U samom modulu osobe ostao mi je još profil, znači vi do profila možete doći klikom na moj profil ili ovdje gdje je naše ime i prezime, pa profil. Ja neću prikazivati svoj profil, već sam napravila Ruđer test. Profil. Ova osoba je povezana sa zaposlenjem na ustanovu za koju imam ovlasti, tako da vidim cijeli profil. Znači, prva osoba može dodati sebi sliku. Unijela sam isto Scopus identifikator, neki lažni, pa imamo ovdje i link na Scopus. Svaka osoba sa profila može skinuti životopis, ali na životopisu ćemo još raditi i to nije konačno, trenutno se ne vuku svi podaci, tako da to će se još ćemo raditi na tome. Sada profili izgledaju drugačije nego prije mjesec dana. Osobni podaci su nam prvi. Osobne podatke, ovo može i svaka osoba za sebe napraviti, a možete i vi drugima. Znači, gumbu uredi i možemo urediti osobne podatke osobe. Već imamo uneseno ime i prezime. Kod ovoga je bitno obratiti pažnju na titule. Znači, kad osoba ima matični broj znanstvenika, onda osoba sama sebi ne može urediti titule, već imamo ovdje info točku da kad osoba ima evidentiran matični broj znanstvenika, onda se osoba treba javiti Ministarstvu znanosti, obrazovanja i mladih kako bi im oni izmijenili titulu ispred ili iza imena. Kad osoba nema matični broj znanstvenika, onda može i sama sebe uređivati titule. Za matični broj znanstvenika isto je se potrebno obratiti Ministarstvu znanosti i obrazovanja. ORCID osoba, ni vi kao urednici modula osobe ne možete uređivati, sami možete se javiti nama oko uređivanja tog polja. Može i osoba sama za sebe, ali vi možete unijeti identifikatore za osobu. I kod ovoga je još jako bitno, ako je osoba u mirovini, onda se označi ova ovdje kućica da je osoba u mirovini i spreme se izmjene. Na vrhu imamo povijest imena. Naprimjer, neka osoba je se udala i promijenila je prezime i sad se potpisuje na drugačiji način na radovima i onda je sustav ne prepoznaje. I u tom slučaju osoba bi trebala evidentirati povijest imena, odnosno prezimenom. Prvo ću staviti završni datum za znači od 8.12. pomaknut ću datum od 1.12. do 3. Od 1.12. do 3.12. spremit ću izmjene. I sada ću ići na dodaj. Znači ovo je test Ruđer. Datum stavit ću da se osoba ovako preziva od 4.12.2025. I sada je mene evidentiran, ovo je neaktivno, ime i prezime do 3.12. a od 4.12. osoba je promijenila prezime
i sada će nju sustav pronaći i pod ovim imenom i pod ovim imenom. Jedino je bitno pripaziti da datum završetka ne može biti jednak datumu početka, tako da ako smo stavili 3.12. prvi idući datum je 4.12. Kliknut ću na spremi izmjene i vraćam se na profil. Iduće u profilu je o mene. Sada su grupirane različiti podaci u karticu o mene. Znači kada kliknemo na to, otvaraju nam se kartice o meni, jezici, nagrade i aktivnost. Kartica o mene, ovdje osoba može upisati bilo što ne može u drugim karticama na profilu. Ja sam ovdje opisala u ovom testnom profilu interese na hrvatskom i engleskom jeziku i, na primjer, područje interesa. To uređujem klikom na plus unos i sada mogu urediti interese, na primjer, hrvatski i engleski jezik. Ovdje vidimo da pišem na hrvatskom, ovdje vidimo da pišem na engleskom. Ako želim dodati neki drugi jezik, klik na ovdje jezike podataka koje unosimo na profilu. Brišem francuski, nisam ga htjela, na primjer, spremimo izmjenu. Ovo osobe mogu unositi same za sebe, tako da jedino ako vas nešto pitaju da znate, zato pokazujem to. Jezici, osoba može unijeti za sebe sve jezike s kojima barata, klik na unos, odabere jezik i razinu na kojoj govori taj jezik, kad unese, klikne na spremi izmjene. Vi možete brisati ljudima jezike s kojima pričaju ili urediti. Nagrade, osoba unosi nagrade koje je dobila. Ja sam unijela da je ova osoba dobila nagradu Eve Verone. Mogu to urediti i obrisati. Klik na unos i mogu unijeti nagradu. Znači mogla sam još dodati opis. Opis nije obavezan, obavezan je samo naziv. I bilo što radimo moramo spremiti izmjene kako bi se ažuriralo. Posljednja je aktivnost u ovoj kartici o meni, u ovom skupu o meni. Napisala sam već da je aktivnost ove osobe bila suvoditelj radne skupine i član koordinacijskog odbora. Imamo godine od do. To možemo obrisati i urediti. Ako želimo unijeti novu aktivnost, klik na unos. Znači, u aktivnosti unosimo bilo kakve aktivnosti, kakve god osoba želi, a ne može unijeti nigdje drugo na profil. Iduća su zaposlenja. Ja sam već prije unijela zaposlenje na Institutu Ruđer Bošković za ovu osobu i namjerno sam napravila pogrešku. Znači, datum početka sam stavila 1.12. za jedno zaposlenje, a 8.12. za drugo zaposlenje. I vidite, ovdje piše datum početka 8.12., vamo 1.12. Ova osoba je radila u kontinuitetu na Institutu Ruđer Bošković, tako da bi ova dva zapisa trebala biti grupirana, što znači da ovaj drugi zapis gdje je 8.12. on nam je krivo unesen. Kliknut ću na uredi zapis i od ove osobe, datum prvog zaposlenja na osnovnom kontinuitetu je 1.12.2025. A 8.12. je datum napredovanja. I kad kliknem na spremi izmjene, sada su mi se ta dva zapisa zaposlenja grupirala i ovo je ispravan unos. Znači datum početka, odnosno prvog rada na ustanovi je 1.12. a ovdje nam piše datum početka napredovanja. Ovdje još nedostaje datum završetka, to bi bio 7.12.2025. jer je idući 8.12. Isto tako sam mogla obrisati ovaj zapis, klonirati ga i urediti.
Posebni statusi. Tu su nam sad vanjsko suradništvo, počasni naslovi, doktorati i naslovni izbori grupirani. Vanjsko suradništvo, ja sam prije unijela da je ova osoba vanjski suradnik za istraživanja na institutu Ruđer Bošković, to mogu urediti, obrisati ili preko profila unijeti novo vanjsko suradništvo. Znači kad kliknem unos, opet mi se otvara forma za unos vanjskog suradnika, već je odabrano vanjski suradnik, kao u ovoj kartici vanjski suradnici i ostalo. Znači možemo preko ove kartice ili preko profila osobe unijeti vanjsko suradništvo, počasni naslovi, isto imamo ovdje gumb za unos, otvara mi se forma za unos, odabrani su počasni naslovi i doktorati. Ovo mogu urediti i obrisati. I treći naslovni izbori, unijela sam da je ovo naslovni znanstveni suradnik za institut Ruđer Bošković. Klik na unos, mogu unijeti direktno preko profila. I kao što sam već rekla, ako osoba ima na istoj ustanovi vanjsko suradništvo i naslovni izbor, onda to unosimo dva puta. Prvi put za vanjsko suradništvo, drugi put za naslovni izbor. Iduće na profilu je obrazovanje. Pošto sam unosila ja kao urednik, onda se automatski verificirao akademski stupanj. Ja ovo mogu uređivati za ovu osobu, možete i vi za osobe sa vaše ustanove. Klik na unos i možemo unijeti obrazovanje osobe. Mogu staviti da je ova osoba magistar znanosti na kojoj je ustanova. Napisati filozofski, evo filozofski u Zagrebu. Od kad je ta osoba magistar znanosti? Recimo 16. lipnja 2020. godine, automatski nam se otvorio pravni akt prema godini i biramo disciplinu u kojoj je ta osoba dobila magisterij, stavit ću prirodne znanosti, spremiti izmjene i sada imamo upisano obrazovanje ove osobe. Evo sad ispada da je prije magistar nego doktor, ali nema veze. Automatski je verificirano. Iduća kartica su članstvo. Imamo članstvo u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti i ostala članstva. Znači članstvo u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti to unosimo samo mi kao superadministratori sustava, tako da vi tu nemate što, a ostala članstva, ta članstva se odnose samo na članstva u akademijama. Znači, kad odemo na unos pa vrsta članstva, mi možemo prvo odabrati, evo, na primjer da je osoba redovni član, ali ovdje su samo akademije. Sva ostala članstva koja nisu u akademijama, osoba može unijeti u aktivnosti. I datum pristupa, spremi izmjene i sada je evidentirano članstvo. Već sam bila stavila da je ova osoba član suradnik na Akademiji arhitektonske umjetnosti i znanosti, a sad sam dodala pravnih znanosti Hrvatske. Korisničke uloge, znači ako nam se osoba nikad nije registrirala u sustav, onda možete vidjeti ovdje korisničke uloge nije evidentirano. Kad je osoba registrirana u sustav, onda će imati ulogu znanstvenika ili osnovnu ulogu, ovisi ima li matični broj znanstvenika. Ono što je novost na profilu je da su sada objave, odnosno publikacije, časopisi, događanja, projekte, oprema i patenti izdvojeni od ovog seta podataka na profilu. Ja sam povezala ovaj lažni profil sa publikacijama, odnosno crosby zapisima. Kada je osoba povezana sa zapisima publikacija, onda ovdje vidimo koje su to publikacije. Prikaz svih publikacija, klik na to i otvorit će nam se sve publikacije s kojima je ta osoba povezana i onda možemo te publikacije filtrirati.
Kad je osoba povezana sa časopisima, onda se to vidi ovdje u časopisima. Ovdje svaka osoba za sebe može dodati povezano sa časopisom. Događanja, ovdje se vide sva događanja s kojima je osoba povezana. U dodaj povezanost osoba može za sebe dodati povezanost sa događanjima iz modula događanja, a časopisi su iz modula časopise. Da je osoba povezana s nekim projektom bilo bi prikazano ovdje i onda vi možete isto unijeti novi projekt kao urednici modula osobe, a može i osoba svaka za sebe unijeti novi projekt pa se povezati sa projektom. Isto vrijedi za opremu i za patente. Ovo je bio profil osobe i još što je bitno za vas je verifikacija. Do verifikacije dolazite klikom ovdje u crnoj alatnoj traci gdje je vaše ime i prezime, ispod profila piše verifikacija. Kad smo na početnoj stranici Crorisa, onda nemamo verifikaciju, a kada uđemo u bilo koji drugi modul, onda nam se nudi verifikacija. I sad za vas vidimo ovdje svu verifikaciju, ali vi možete verificirati samo zaposlenja. Na primjer, odem na profil od ove osobe, zaposlenja i ovdje tek kada se uvjerim da su svi ovi podaci točni, verificiram zaposlenje. Znači, klikom na ovaj zeleni gumb se verificiraju zaposlenja. Ja to neću sad napraviti jer ne znam podatke, ali verificirajte tek kad ste sigurni da je sve točno. I to je to što se tiče ovog prvog dijela sad će ići tablice za reakreditaciju, ali ako imate pitanja oko ovog dijela, možete me sad pitati ili kasnije. Znači, vratit ću se na tablice iz analitičkog priloga samoanalizi. Izvještaj, na prezentaciji sam stavila link kako dolazite do izvještaja. Bitno je da znate da kod izvještaja promjene u zapisima su vidljive tek drugi dan. Znači, ako ste vi nešto danas uređivali u zaposlenjima, onda će ta promjena u samom izvještaju biti vidljiva tek sutra. Vi možete preuzimati tablice iz izvještaja za razne potrebe i plan nam je na ovom mjestu dodavati izvještaje koji će se koristiti iz Crorisa za različite potrebe. Sada imamo i tablice za reakreditaciju znanstvenih instituta. Imamo tablice struktura osoblja, znanstvenici na institutu, kapitalna oprema, bibliografija, istaknute publikacije, implementacija otvorene znanosti, projekti, rad u odborima konferencija i uredništvo časopisa. Ovi izvještaji se temelje isključivo na podacima u Crorisu. Tablice možete preuzeti za pregled, možete ih preuzeti u Excelu, služe za provjeru potpunosti kvalitete podataka, ali ove tablice koje ćete dobiti iz Crorisa, one se ne prenose u ispit. Za sveučilište i veleučilište imamo tablice 4.1a i 4.1b, što je struktura osoblja u akademskoj godini vrednovanja. Kako bi osoba bila u ovoj tablici, mora se registrirati u Croris i ažurirati svoje podatke u profilu, ili joj vi možete napraviti profil. Zaposlenje, vrsta zaposlenja imamo rad u mirovini, rad na projektu, mirovanje radnog odnosa, zaposlenje na sredstvima projekata te povratak iz inozemstva, i to ćete sve označiti u formi za unos zaposlenja. Zaklikate ako je nešto dovoljno točno za osobu. Vrsta radnog odnosa, određeno, neodređeno, dodatni dopunski rad, puno ili nepuno radno vrijeme i postotak zaposlenosti, te u toj tablici se prenosi kategorija radnog mjesta i radnog mjesta.
U ovoj tablici su još i vanjski suradnici, odnosno povezivanje osobe s ustanovom u svojstvu vanjskog suradnika. Podaci iz ovih tablica se ne prenose izravno u ISPIC, već ih vi možete prepisati. Tablica 4.3, ona se odnosi na nastavnike na studijskim programima u akademskoj godini vrednovanja. Ona uključuje nastavnike visokih učilišta i vanjske suradnike, uključuje podatke o publikacijama i projektima na kojima sudjeluju nastavnici i vanjski suradnici. Znači, nije nužno da su publikacija ili projekt povezani s vašom ustanovom, već je bitno samo da su povezani s tom osobom, jer publicistika se donosi na razine osobe, a ne ustanove. Važno je da osoba u Crosby je povezana s publikacijom, odnosno da je zapis o projektu u Crosby povezana s projektom u određenoj ulozi, to može biti suradnik ili voditelj. Ovako izgleda ta tablica. I ja ću vam sad pokazati u Crorisu gdje se nalaze izvještaji. Prijavljena sam u sustavu, idem na ostali modul i klik, pa izvještaj. I imam ovdje reakreditacija visokih učilišta, reakreditacija znanstvenih instituta. Kliknut ću na reakreditacija znanstvenih instituta. Institut, mogu odabrati institute, na primjer Institut Ruđer Bošković. Ispričavam se. Izvještaj, tablice, mogu odabrati jednu od ovih 9 tablica. Kliknut ću na primjer struktura osoblja, godina vrednovanja za koje mi trebaju, ostavit ću na 2024. i klik pokreni izvještaj. Kada kliknem pokreni izvještaj, meni se sad napravi izvještaj struktura osoblja za Institut Ruđer Bošković i ovdje imam preuzimanje izvještaja. Kliknem na preuzimanje izvještaja i otvara mi se i ovaj izvještaj koji je ovdje generiran. I njega sad možete uređivati po potrebi i ostalo. Isto tako da sam, na primjer, odabrala tablicu 2 znanstvenici na institutu, dobijem znanstvenike koji su povezani sa Institutom Ruđer Bošković i na dnu imam preuzimanje izvještaja. Imam 85 stranica znanstvenika, tako da možete ili ovdje listati ili jednostavnije preuzeti tablicu pa gledati što nedostaje. I sad ovdje nedostaje područje i polje osobe, to je i zaposlenje. Znači u zaposlenju nije uneseno područje i polje osobe i zbog toga je prazno u tablici. Nekad područje i polje na engleskom ili podaci na engleskom neće biti prikazani u tablici, ali s tim se nemojte zamarati, to samo nije usklađeno. Tako da bitno je, ako je područje i polje prazno, onda to u zaposlenju ispraviti. Što se tiče izvještaja za visoka učilišta, vraćamo se na izvještaje, reakreditacija visokih učilišta, klik na to. Imamo prvo krovnu ustanovu pa sastavnicu, biram ovdje sveučilišta, ostavit ću sveučilište u Zagrebu i onda mogu birati sastavnice sveučilišta u Zagrebu, ostavit ću i Agronomski fakultet i onda biramo tablice. Sad imamo 4.1a i 4.1b, ovo je sveučilište, tako da biram 4.1a. Biram akademsku godinu vrednovanja, na primjer 23.-24. Pokreni izvještaj. Dobila sam izvještaj i na dnu mogu preuzeti izvještaj kao i kod instituta. Da sam odabrala veleučilište, evo na primjer RIT, onda biram 4.1b, pokreni izvještaj i imam izvještaj za veleučilište, isto tako ga mogu preuzeti. I još imam ovdje tablicu 4.3, biram godinu, biram krovnu ustanovu, ostavila sam RIT, godina 2023-2024, godina završetka evaluacije sam ostala 2024.
Vidite, sad kada je područje i polje popunjeno, onda nam piše kraj osobe. Ovdje imam 7 stranica i mogu preuzeti izvještaj gdje će sve ove osobe biti u izvještaju. I to je to što se tiče i reakreditacije. Prezentacije ćete dobiti, sad možete mi pitati pitanja i molila vas još da ocijenite radionicu. Kolegica će u chat staviti pitanja. Tek sad vidim da je bilo pitanja. Samo malo. Aha, znači, vi ste odgovorile. Ako ima još neko pitanja, slobodno pitajte se. Ako nema, onda vam se zahvaljujem. Aha, ima i poljoprivredne kvalifikacije. Verifikaciju stručnosti još nismo se dogovorili ko verificira obrazovanje, tako da možete zanemariti verifikaciju stručnosti. Jer to bi trebale fakulteti koji su dodijelili to verificirati. Ako ima još pitanja, pitajte. Možete nas uvijek javiti na mail ili na telefon, kako god želite. Ako nema više pitanja, ja vam se zahvaljujem i pozdravljam.